Prije svega, divno je da postoji organizacija, udruga koja brine o našim pjesmama i koja na kraju krajeva nekako isplaćuje nama danas plaće, sutra, ja sam uvjeren, mirovine. Tako da držim palče da budu iz dana u dan sve bolji i bolji, sad su odlični i bolji su od mnogih. Ovo prostor bivše Jugoslavije uopće neću spominjati, oni su perjanica u Europi, tako da svaka im čast radi svoj posao sjajno, a uvijek može bolje. Svaki puta radimo plan da u najmanju ruku zadržimo razinu prihoda na istoj razini, međutim ostvarili smo više nego što smo očekivali, pa smo jako sretni i zadovoljni. Sve je nekako to rezultat i tog porasta, tako da su ljudi na jednom globalnom nivou i razini počeli shvaćati važnost ne samo glazbe, rekao bih, nego i sve ostalo što proizlazi iz glazbe, svih vrsta umjetnosti. Ja sam se zapravo došla samo kratko javiti kolegama, čestitati im na jednoj uspješnoj godini, svesti nekako dojmove, podijeliti s njima ovaj uspjeh, čestitati onima koji su bili posebno uspješni i možda si i zadati neke zadaće za razdoblje koje je ispred nas. Kako raste cijela Hrvatska, Hrvatska bar na papiru po BDP-u raste, tako raste i ZAMP. A ako gledaš kroz emociju, onda ću reći da je bilo valjda godina odličnih pjesama, puno se vrtilo, puno je toga ušlo u ljudske uši i ljudska srca i shodno tome su rezultati tu. To je uvijek lijepo saznanje, posebno zbog svih onih ljudi koji rade glazbu u ovoj zemlji, za koje je Hrvatsko društvo skladatelja, njegova stručna služba ZAMP, to eto, očito dosta uspješno radi. Prvenstveno radi dobra organizacija, plus i produktivnost autora također. Znači i vjerojatno povećana svijest u društvu da je hrvatska glazba isto jedan proizvod kojem treba dati priliku. Upozoravam cijelo vrijeme da su kreativne i kulturne industrije važan dio gospodarstva. I upravo ovaj porast prihoda pokazuje koliko je ta industrija važna, glazbena industrija u Hrvatskoj, ali i u Europi. Ono što me osobito veseli je da smo mi u ovome dijelu, što pokazuju prihodi, zapravo među boljima u Europi, da su kreativne i kulturne industrije u Hrvatskoj na jako dobrim razinama i taj trend rasta pokazuje da će Hrvatska, ja se nadam, u sljedećih par godina zaista izbiti na čelo što se tiče prihoda, s obzirom naravno na veličinu države i bruto nacionalni proizvod. Glazba meni nije zadatak, glazba je moj život, glazba je moj poziv, ali nisam od onih koji sjede i čekaju da ga muza pogodi u glavu, nego stvarno svaki dan sjednem i zagrijevam tu stolicu od 100 dana koliko sjednem, recimo 99 dana bacim u smeće, ali jedan dan nekad pogodišnje.